30-ak kaznenih djela brojka je koja odskače od uobičajenog vikend prosjeka. Među njima uglavnom je riječ o kaznenim djelima imovinskog karaktera s manjom materijalnom štetom. No neka od njih posebno su drska, poput dvije teške krađe iz sakralnih objekata. Dakle, oni su počinjene od 6. do 8. studenoga iz dvije crkve u Donjim Andrijevcima i Garčinu. Dakle, otuđen je novac i više komada sakralnih predmeta. U blizini jedne crkve pronađena je škrabica i nešto sitnog novca, što je vraćeno župniku, a za ostalim otuđenim novcem i počiniteljima ovih kaznenih djela ili počiniteljem ovih kaznenih djela tragamo. Potraga za provalnicima u dva ugostiteljska objekta uspješno je zaključena. Policija je naime 10-ak minuta nakon provela uhitila 19-godišnjeg počinitelja u blizini objekta, a kasnije i njegovog 20-godišnjeg partnera. U prometu je 5 osoba teško ozlijeđeno, srećom nitko nije životno ugrožen. Nesreća u Starom Topolju podsjeća da u vrijeme intenzivnih radova u polju treba bolje obratiti pozornost na traktore na prometnicama. 71-godišnjak je upravljajući osobnim automobilom također zbog neprilagođene brzine zapravo na vrijeme nije uočio traktor koji je bio osvjetljen, a prethodno je njime upravljao 39-godišnjak krećući se nepropisno vožnjom unatrag. Tako da je došlo do udara vozila u traktor i slijetanja u kanal. Teško je ozlijeđen vozač i dvije putnice iz tog vozila, 57-godišnjakinja i 66-godišnjakinja. Osim redovnih aktivnosti, u policiji se okreću i posebnim preventivnim projektima. Jedan od njih, Prijateljstvo, a ne nasilje, počeo je upravo danas. Namijenjen je djeci i mladima u odgojno-školskim ustanovama. Zapravo namijenjen je učenicima 7. razreda osnovnih škola. Cilj nam je zapravo skrenuti pozornost, odnosno ih educirati o pojavi međuvršnjačkog nasilja. Inače će se ova edukacija provoditi tijekom školskih godina 2014. na 15. i 2015. na 16. U policiji podsjećaju da se srednjoškolci stariji od 16 godina i studenti i dalje mogu javiti u prometnu jedinicu mladeži. U prednosti su oni s položenim vozačkim ispitom bilo koje kategorije i redovni studenti koji studiraju u Slavonskom Brodu. Javiti se mogu u pisarnicu policijske uprave u Mažuranićevoj svakim danom od 9 do 15 sati.